Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Nedjeljni horoskop za period od 27. decembra 2021. do 2. januara 2022. godine. Astrolog Dragana Jokić Ove nedjelje najveći i najvažniji događaj imat ćemo u srijedu kada Jupiter planete izobilje i ekspanzije pređe u znak riba, a ovaj tranzit ujedno će i najviše obilježiti narednu 2022. godinu. Jupiter će boraviti u znaku riba od 29.12.2021. do 11. maja 2022. pa će se ponovo vratiti u ribe od 28.10. do 20.12.2022. Ulazak Jupitera u znak riba je izuzetno lijepa i pozitivna vijest. Jupiter se vraća kući, odnosno ulazi u znak kojim vlada. Ono što ovaj Jupiterov tranzit kroz znak riba čini posebnim jeste što će se 12. aprila napraviti konjukcija sa Neptunom, koji je drugi vladar ovog znaka. Ovo je važan historijski moment, a mi ćemo biti svjedoci velikih dešavanja. Ulaskom Jupitera u ribe vratit će nam se vjera, nada, optimizam. Ovo je prije svega jedno veliko duhovno putovanje, ali i putovanje u svakom smislu te riječi će biti Konjukcija ove dvije planete će inspiraciju za učenje, za putovanje, za duhovni razvoj, psihološki rast, potragu za znanjem i istinom, širim vidicima. Ekspanzija će biti u filmskoj industriji, medijima, televiziji, ali i u muzici, plesu, umjetnosti, religiji. Pojačan će biti idealizam, mašta, empatija, snovi i suosjećajnost. Na ličnom nivou donosi ekspanziju u onoj oblasti života u zavisnosti kroz koju kuću u našoj natalnoj karti prolazi. Rusiji. Ulazkom Jupitera u znak riba vratit će se optimizam, vjera, nada u bolje, vrijeme za budućnost zasnovanu na vjeri i svoj osjećanju. Ovo je godina velike sreće poslije svih dešavanja i izazova koje smo imali u prethodne dvije godine. Pozitivan uticaj ovog tranzita najviše će osjetiti same ribe, rakovi i škorpije kroz aspekt trigona, ali i bikovi i jačevi kroz aspekt sekstila. Negativan uticaj mogu osjetiti djevice kroz aspekt opozicije kao i striel i blizanci kroz aspekt kvadrata. Istog dana imamo i inkonjukciju Merkura i Venere u znaku Jarca. Ovog dana u našim mislima živjet će radost, humor i optimizam. Zahvaljujući ljubaznosti i šarmu, možemo mnogo toga da završimo. Lijepo vaspitanje i uopšte osjećaj za kreiranje lijepih odnosa sa drugima tokom ovog dana bit će zaslužan za naš uspjeh. Ukoliko nas nešto muči, ovaj aspekt može nam pomoći da bolne stvari lakše prevaziđemo i da gledamo Gledamo pozitivnije na život. Dan je odličan za pisanje i da svaku našu misao pretvorimo u neko malo remek dijelo. U subotu imamo trigon, sunce i urane koji otvara prilike za pobune i promjene. Sa uranom sve dolazi iznenada kao grom iz vedra neba i kroz protest donosi nepredvidive događaje, potpuno neočekivane, a može se i dogoditi da neka nova osoba potpuno iznena da uđe u naš život. Dan je idealan da se isprave nesporazumi sa autoritetima ukoliko ih ima. Svaki vid samostalnosti i originalnosti nam može donijeti uspjeh i slavu. Merkur ulazi u znak vodolije u nedjelju, pa ispred nas period kada nam se javljaju briljantne i originalne ideje, a povoljni za velike izmjene i projekte, nove tehnologije, a bit će i pojačana online edukacija, sastanci, seminari. Nove ideje brzo će se pojavljivati, a svi ćemo biti željni novih informacija. Donosi pojačano druženje i kontakte s prijateljima. Zbog ogromne brzine misli može biti pojačana nervoza, osjetljivi ćemo biti i na nepravdu jer je Vodolija znak koji najviše njeguje ravnopravnost i humanost. Ovaj period je odličan i za sve vrste astroloških konsultacija. Nećemo imati strpljenja za druge i dosadne razgovore, jer pod utjecajem ovog Merkura misli brzo sjevaju kao grom iz vedra neba. Iako je Merkur egzaltiran u znaku djevice, a u znaku blizanaca je u svom sjedištu, po mišljenju mnogih ovo je najbolja postavka planeti intelekta, pa naredni period treba iskoristiti za genijalne i nesvakidašnje ideje. Mlad mjesec u znaku Jarca imamo u nedjelju 2. januara, a on će biti u trigonu sa uranom pa donosi iznenadne preokrete i nove neočekivane početke. U novu godinu ulazimo sa novim i originalnim idejama, a ovo može biti vrtoglavnom početak kada su posao i karijera u pitanju. Ovaj posao može biti vezan za stvari koje volimo, mjesta za zabavu, kao i sve ono putem čega dolazi do izražaja naša kreativnost. Ovo može biti iznenadna promjena statusa kao i neočekivani skok u karijeri sa znakom jarca povezuju se ambicija i strajnost i pouzdanost, pa sve ono što se u naredne dvije nedjelje može iznenada odigrati zapravo je samo nagrada za ono što se vremenom postaje peno gradilo. Poslovi koje započnemo pod uticajem ovog mladog mjeseca obezbijedli će odličnu financijsku dobit, jer znak jarca bolje nego i jedan drugi znak umije da planira i koristi resurse. Astrolog Dragane Jokić, 5minuta.net, obrada treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam! Ne minjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.